stvari, oni nas gulu sa volom. Gdje, gospođo, ovo je video? Četvrti tjedan smo u štrajku. Ustrajemo u svojim zahtjevima i ne odustajemo. Za petak pripremamo se za Zagreb i tamo ćemo pokazati koliko nas ima. Zagreb čeka nas i Sveti Marko da nam otvori pute prema vladi i mora on shvatiti da ono što mi tražimo, da moramo dobiti. Nije u redu da napada predsjednika Vrhovnog suda na takav način. Svi smo složni da predsjednik Vrhovnog suda, njegova svijest i savjest je na entoj potenciji. To je čovjek koji je skužio što se dešava u pravosuđu. I on je dao dobru dijagnozu i propisao je adekvatnu terapiju. Terapija se mora provesti. To, Antone!